oni su bespogovorno potpisivali sve što se od Hrvatske tražilo, a pri tome treba voditi računa o sljedećem. Europska unija je politička organizacija, to je kartel interesa, nije humanitarno društvo. Prema tome, svako je tamo gledao svoje interese i ako su mogli kupiti sve što su mogli kupiti u Hrvatskoj za badava ili po niskoj cijeni, takve su uvjete postavljali i to su tražili. Od banaka, od telekomunikacija, od medija.